U priču i dalje vjerujemo. Ono što je najvažnije od svega, u ovu priču su vjerovali naši zaposlenici i ovo je prije svega dokaz da se njihov trud, njihov angažman zaista vrednuje i da se čuje. I ova zasluga prije svega ide našim zaposlenicima. Eto, toliko s naše strane. Htio bih samo još posebno naglasiti dvije institucije koje su od samog početka bile s nama. To su općina Jakovlje na čelu sa načelnicom Borovec i Ministarstvo gospodarstva koje nas je praktički prvog dana pratilo i bilo iz nas. Evo, toliko s naše strane, bit će prilike kasnije za pitanja. Evo, još ćemo dopustiti da ambasador kaže par riječi i gospodin ministar. Sve vas lijepo pozdravljam, poštovani gospodine Ferić, poštovani gospodine Okel, poštovana načelnice Jakovlja, gospođo Borovec, poštovani veleposlaniče Kine, dame i gospodo, svi prisutni, iznimno mi je zadovoljstvo da vas mogu pozdraviti u ime predsjednika Vlade, gospodina Andreja Plenkovića, i u svoje osobno ime. Posebno mi je zadovoljstvo što sam danas ovdje, jer smo ovdje bili prije samo godinu dana. Tada smo otvarali tvornicu u kojoj je uloženo skoro 13 milijuna eura i u kojoj je zaposleno 250 ljudi. Danas smo se ovdje okupili kako bi obilježili početak radova na utrostručenju kapaciteta ove tvornice, na dodatnoj investiciji od 20 milijuna eura koja će rezultirati povećanjem broja zaposlenih na preko 600. To su vrhunske stvari koje treba pozdraviti i iskoristit ću ovu priliku da čestitam i menadžmentu koji se našao u izazovnoj situaciji za vrijeme pandemije COVID-19, koji je pokazao agilnost i sposobnost prevladati tu krizu i onda imati nešto ovako ovdje u Jakovlju, ovako vrhunsku jednu investiciju i kreiranje dodane vrijednosti, što je veliki plus hrvatskom gospodarstvu. Cool.